Ja bih u nekoliko riječi ili minuta zapravo predstavio ono što sam vam poslao u pisanom obliku onako kako nalaže i statut, što se očekuje u smislu kandidature, moj životopis, nekakav kratki ili malo opsežniji osvrt na ono kako i na koji način vidim prioritete i ciljeve koji stoje ispred Hrvatskog teniskog saveza, te isto tako sve one ostale popratne pravne dokumente koje, evo kako je utvrđeno, sam poslao. Dakle, što se tiče mog životopisa, dakle, ja sam u svojoj poslovnoj karijeri, ja volim reći ovako, pokrio dobar dio svega onoga što je moguće na neki način i imati i u znanstvenom instituciji radio i radio u državnoj instituciji, odnosno Ministarstvu financija, zapravo najveći dio svoje karijere, a isto tako i u privatnom sektoru. Rad u nekoj neprofitnoj organizaciji, bilo kakav angažman u neprofitnoj organizaciji, za sada nisam, ali nešto znam o tome, znam dobro i u tom samom računovodstvu i svim tim regulama i pravilima, ali jedna od nekakvih stvari koje bih vam ovako istaknuo uz moj profesionalni put je zapravo da sam cijeli život u sportu. I zaista sam cijeli život i volio i igrati i pratiti, a evo i danas kao nekakav aktivni rekreativac sudjelovati u svim tim sportskim i događajima, manifestacijama i osobno zapravo volim jako puno igrati. Ovdje ima i nekoliko mojih sugrađana, ja sam inače rođeni u Slavonskom Brodu, tamo sam rođen i odrastao do fakulteta od kada sam zapravo ovdje u Zagrebu, međutim i dalje jako lijepo volim i svoj grad, ali isto ostale dijelove Republike Hrvatske. Što se tiče prioriteta, ciljeva, svega onoga o čemu zapravo trebamo razgovarati i što je Nikolina sada jako lijepo na neki način i uvela nas kroz rezultate od 6 godina, ja ću iskoristiti ovu priliku i zahvaliti se njoj na vođenju Hrvatskog teniskog saveza i Hrvatskog tenisa, njoj i svim njenim suradnicima, bilo u uredu, bilo u najužim suradnicima u izvršnom odboru. Rezultati koje smo malo prije vidjeli, mislim da jako puno govore sami o sebi i jednostavno na kraju i ovog jednog zaista dugog perioda od 6 godina, nekom to može biti kratko, nekom dugo. Ja sam isto dosta često bio vezan uz tu brojku 6 i nešto godina, tako da znam o čemu se ovoga radi. Sigurno se napravio jedan određeni iskorak i u isto vrijeme pokazalo se da je hrvatski tenis i dalje jedna od onih perjanica hrvatskog sporta. Nećemo zaboraviti, obzirom da imamo ovdje olimpijski odbor, gospodin Šegota najbolje zna, ali mi svi dobro pamtimo da je prva hrvatska olimpijska medalja došla iz hrvatskog tenisa. Zapravo prve dvije hrvatske olimpijske medalje su došle od hrvatskog tenisa, pa evo i do zadnje olimpijskih igara i dalje je tenis taj koji uvijek daje svoj određeni doprinos. To je jako lijepo, to nas sve skupa veseli, diže nas jako visoko, nekad možda malo i previsoko. Sve nas čini ponosnima, ali u isto vrijeme nas sve skupa, ja bih rekao, obvezuje. I ta obveza, ja ju zaista ozbiljno shvaćam, bez obzira na, možemo tako reći, volonterski angažman u smislu funkcioniranja Hrvatskog teniskog saveza kao i brojnih drugih sportskih saveza u Hrvatskoj, zaista obvezuje na jedan puni angažman, na ekipiranje, na prave ljude, na sve vas skupa koji ste ovdje u dvorani, da na neki način zajedno i zdušno djelujemo na boljitak i daljnji razvitak zapravo hrvatskog tenisa.